Dragi prijatelji, nalazimo se u dvorištu Top Kapi palače. Dakle, šetam unutrašnjim dvorištem, nakon kiše posebno lijep ambijent, dakle istanbulske kiše u januaru. Već je puno naroda, kao što možete primijetiti, znači sve su veće i veće grupe, sve su veće i veće gužve. Jednostavno, jedno od prelijepih mjesta za posjetu, za šetnju, gdje možete se podsjetiti na prošla vremena, gdje možete vidjeti kako to današnjem čovjeku izgleda, znači kada gleda ono što je nekada davno pravljeno od umjetnina, znači obrate pažnju na sve ove sadržaje. Možete osjetiti smira jednostavno koje nude ove palače, bez obzira na mnoštvo naroda koji sada dolazi. Nekada ovo je bio intimni prostor, znači sultana, njegovih hanuma, njegove posluge, znači ljudi koji su živjeli, činili sastavni dio harema. A te detalje ste mogli vidjeti u svim onim serijama o sultanima, znači kojima obiluje program, današnji program je brojnih televizija, jer u pitanju je jedan od velikih trendova. Vjetar puše, tamo se na strani imate, znači takozvani svijeti odaj, odnosno vidite da je tamo najveća gužva i što tamo stvari života Mohameda Ali Slatu sa nama sačuvane. Vidimo samo da prošetamo malo, dakle donjim dvorištem, koje je posebno lijepo u ranom periodu kad tulipani cvatu, zato što ovdje možete vidjeti, dakle, nevjerojatno lijepe tulipane kao nigdje u svijetu. Inače, oni su jedan od turskih izuma i proizvoda, lale, takozvani lale, po kojima se cijeli kvart zove laleli, a naravno najljepše po prirodi stvari su uzgajane upravo ovdje u ovom prostoru, na ovom mjestu. I ovdje imate i mešćed, znači imate ove odaje. Idemo prvo desno da vidite, dakle, džamija, dvorska džamija, ekskluzivno, isključivo za ljude koji su ovdje u dvoru, da ovdje klanjaju, da ovdje obavljaju namaz. I naravno terase, velike terase, koje u ovoj kombinaciji sunca poslije kiša izgledaju apsolutno čarobno. I ovdje jednostavno možete vidjeti prelijepu ljepotu, znači pogleda na Istanbul. Danas je to malo bučnije zbog ovih brodova koji se mogu čuti iz ove udaljenosti. Inače, kad iz aviona gledate ovo, možete primijetiti velike, velike gužve. Ali s druge strane možete primijetiti nevjerojatno lijep prizor. Znači, sunca koji se probija kroz oblake Bosfora, ocijane vode, veliki brodova koji prolaze azijskog dijela. Obratite pažnju na kulu, znači i čamliđa, zastava i u oblacima, pogotovo istambulska kula i u oblacima. I brodovi naravno idu svojim pravcem kroz Bosfor, čekajući veliku prijedu, a tamo vam je azijski dio, znači Istambula. I ovo je jedno od najljepših mjesta za slikanje generalno. Dakle, ko od vas odluči da ovdje dođe, ovdje obavezno mora posjetiti ovo mjesto, obavezno ovdje mora napraviti nekoliko fotografija, jer zaista, znači, prava je šteta ovdje doći, a ovo ne iskoristi. A ovdje dalje udno možete vidjeti ostatke, dakle, kula još iz rimskog vremena, takozvani neosvojivi grad. Sultan Fatih ipak pretvorio u osvojivi, odnosno oslobodio ga jednostavno. Fetaha znači nešto otvoriti. Nepravda u rimsko vrijeme dostigla je svoj vrhunac. Što je zanimljivo vezano za ove kule, za ove tvrđave dolje, znači svi pokušaji da se one probiju su bili bezuspješni. Naime, utvrđeno je da sve ono što bi Osmanije srušile u toku noći, to bi branioci, odnosno Rimljani bi, što bi Osmanije srušili u toku dana za vrijeme dok su napadali, znači to bi Rimljani obnovili u toku noći, pa bi sazidali. Kad budete posjetili Istanbul, vidjet ćete, znači, probijene zidine, ali vidjet ćete odmah ispod tih probijenih zidina i, dakle, popunjene rupe, ništa se nije prepuštalo slučaju, dakle, sukob između Osmanlije i Rimskog carstva stari sukob.
reći, ovaj Bosfor je bio prepun brodova saveznika koji su došli da ovdje jednostavno pokušaju osvojiti Istanbul. Naravno, to nije uspjelo. Park odmah, znači nekad je bio sastavni dio dvorca gdje se silazilo, gdje se moglo šetati, ovaj veliki sud, to se simbolizira. I mi sad idemo malo u šetnju ovim dvorištem, idemo polako prema izlazu jer nam je vrijeme jednostavno pri kraju. Idemo momci, treba na 15 minuta da tam, znači ovdje imate još malo dvorišta, možete vidjeti ove bašte. Dakle, puno stvari, jako puno sadržaja. U principu, kada vam kažu da ovdje kada dođete trebate cijeli dan ostaviti, nisu vam ništa slagali, zaista su u pravu. I ovdje imate šta gledati cijeli dan. Znači, vidite da je sve aktivno, da se radi, da se renovira. Ulaz do Džulhanije park je sad zatvoren, tamo sada ne možete proći. A ovdje možete vidjeti paviljone, dakle ulaze u ove dijelove palače, od koji je naravno svaki prepun priča. I u suštini ovdje trebalo bi vremena i vremena da se sve ovo obradi, da vam se sve ovo ispriča, da vam se kaže. A najbolje svega jeste da, naravno, što je rekao nas Ruden Hođa, kada mu jedna žena donijela da napiše pismo njenom sinu, a on se u to vrijeme izdavao da zna pisati pisma, ali u stvari nije znao. Pa kada mu je žena tražila da napiše pismo, on je rekao da može i da će on odnijeti. Ona je rekla, neću, to skupo košta. A onda on rekao, to je najskuplji, ali mogu ti ga napisati tako, pa ga ti nosi. Pa nećeš ti znat pročitati, neće on znat pročitati. Evo ovdje što vidite. Vidite li, ovdje ispunjeno valama. Je ovo jedan od najljepših vrtova koji sam nikada vidio i najskladnijih urađenih vrtova. Znači, prosto je čudo kolika je koncentracija ljepote ovdje postavljena u ovom vrtu. Posebna trava, ovo bude prepuno tulipana i tu jednostavno kada dođete u ljetnom periodu nećete se sigurno pokajati i imat ćete i te kako šta vidjeti. Ova vrata za Džulhana park su ipak otvorena, a mi idemo sad gore da vidimo šta se nalazi u gornjem dijelu. Znači imate još tu neke sadržaje u dvorištu, to kapi palače. Da, to su ti šadrvani. Vrate pažnje koji su sastavno obilježi. Džedetski ambijent prenese na zemlju i ovi šadrvani to svjedoči. Obratite pažnju na ovaj šadrvan. Dakle, možda i čujete njegov huk i dalje u funkciji. Prenosi tu ljepotu. Te sam pokušaj tu žubora da se vrati i da se postigne. I ovdje imate jedno obilježje Topkapi Saraja. Dakle, to je ovaj iftarski prostor, balkon natkriveni gdje se moglo iftariti, odnosno gledati onaj kako se kandili pali po Istanbulu, običaj koji je i naš narod prenio. Mi smo kao djeca čekali kandilje da se upali. Imate još odaja, još prostorija, svaki od sultana u stvari dok su bili ovdje želio nešto da napravi, da ostavi svoj trag i onda su to i radili i u tome su uspjevali. Znači jako puno sadržaja na jednom mjestu, jako puno stvari. Na kraju krajeva ljudi su nekada živjeli čitav život ovdje, tako da i mi imamo šta vidjeti ovdje u samo jednom danu ili u nekoliko sati koje posjetimo ovdje. Znači, ovdje vam je hrka takozvana. Znači, kada bi neki od sultana preselio, uzimala bi se voda s ovog mjesta i odavde bi se gusulio sultan. I ovdje imate, znači, upravo imamo natpise
i cijelu tu priču. Ovo datiraš od vremena poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselama, koji je preporučio da se njegovo časno tijelo okupa sa jednog posebnog izvora, i to je onda i urađeno. Znači, druga sulhana u stvari, koja je korištena za potrebe sultana. Imate i Jerevan paviljon, još i njega da obiđemo, da vidite kako izgleda unutrašnjost ovih paviljona. Jednostavno gdje može čovjek puno toga promijeniti. Obratite pažnju na sam pod, kako je različit. Imate ova sjediljke koje su ukrašene. Sve znači puno ukrasa, svojstveni za to vrijeme. I naravno prijestolja. Znači, obratite pažnju u ukrasima, sa bogatim ukrasima, sa bogatim dragocjenostima, gdje je sultan sjedio, tron sultana Ahmeda I. Obratite pažnju na silu ukrasa, na raskoš ukrasa koji ima, očigledno nije šteđeno u njima. I obratite pažnju i na krov, kako je sve ukrašeno. Znači, jednostavno, prelijepo, ispunjeno i naravno obavezno u svakom paviljonu. Evo imate, dakle, ognjište, odnosno kamin, odnosno ložište, gdje se zagrijavalo u toku zimskog perioda. I zanimljivo je koliko je velike razlike između vanjskog i unutrašnjog ambijenta. Znači, samo top kapi saraj. I to bi bilo to. Polako izlazimo iz ovog ambijenta i idemo nazad na sami ulaz, gdje smo i krenuli. A gužva postaje sve veća i veća. Evo, kao što vidite, nekom cvijeću čak ni zima ništa ne može. Kao što i nekim ljudima, ama baš nikakvo iskušenje, ama baš ništa ne može. Znači, puno stvari, puno sadržaja se nalazi u svijetu oko nas. A naše je da hodamo, da putujemo, da učimo. Uči se na tri načina, razgovorima. Zato i služe naša sjela, naša druženje, naši razgovori. Uči se čitanjem ili evo na ovaj način gledanjem ovih vlogova, video sadržaja. Gužva u svijetu odaje postaje sve veća i veća, kao što vidite. A najviše se uči, najbolje se uči putovanjem, hodanjem, gledanjem. Pa ko od vas živi bili, može da putuje, nek putuje. Ako ne može, nek bude sa nama, nek nas prati. Evo i ovoj šetnji kroz Topkapi Saraj, nek sa nama, makar nakratko u Topkapi Saraj, nek se vrati. Jer makar na ovakav način možete nešto vidjeti. Znači, možda se neko joj koristi i možda nekome uljepšamo njegov dan, makako lijep da bude, jeste ili da je bio. Jer ljepota je tu da se dijeli, dakle ljepota nije da se sakriva, kao što naš narod lijepo kaže. Znači, novac je da se troši, ljepota je da se gleda u nju, a ne da se sakriva. Za sakrivanje, dakle za čuvanje, umjesto novca možete koristiti kamenje. A ljepotu koju sakrivate, pa kao da je i nemate. Ljepota koja postoji, za koju ne znate, samim tim nije ispunila svoju svrhu. Međutim, kruna ljepote jeste da kad vidite nešto lijepo, odite kako imate šta vidjeti, a to su djela ljudskih ruku, onda imate samo jednu obavezu da kažete hvala gospodaru svjetova što nas je počastio, što nam je dao priliku da ovo sve vidimo, da ovo sve obiđemo. I alhamdulillah, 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 po stotinu puta. Hvala gospodaru svjetova. Hvala gospodaru svjetova. Pa nas je počastio da sve ovo vidimo i da sve ovo obiđemo. Eto, idemo prema izlazu iz Topkapi palače. Jedno od česama. Znači, još jedan od pogleda na sve ono što smo u ovom putovanju vidjeli. I uz veliku napomenu, više toga nismo vidjeli nego što jesmo. I tako vam je to uvijek u životu, kao što vidite vama. Dakle,
cijelo lijevo krilo i sve ostalo. Tako vam je to jednostavno, previše sadržaja u životu za gledanje. Tako da nije nikako čudo što ne uspijevamo sve to vidjeti i sve to sagledati. I na sve se osvrnuti i na sve dati komentar. Jer ovdje čitave ekipe naučnika dolazi, ovo proučavaju i ono što je posebno zanimljivo, itekako imaju šta vidjeti, itekako imaju šta proučiti. Pa tako i mi, evo, imamo šta vidjeti, imamo šta kazati, imamo šta pokazati. Hvala vam na pažnji, Bog vam dao svako dobro, budite i dalje sa nama na nekim drugim mjestima. Podržite nas, preporučite nas ako cijenite da je ovo dobro. Ispravite nas, pošaljite nam poruku, savjet, dajte šta biste željeli da znate, da čujete, da vidite. Dakle, kad se znanje dijeli, onda je to prostor i da se ispunjava i sve one želje koje je moguće ispuniti. Bog vam dao svako dobro, živi bili i ja sam vam.